Što su istinski uzroci ljudskih problema? Otkuda potiču ograničavajući utjecaj u ljudskim životima? Tim se pitanjem bavio terapeut Tomislav Budak, opisavši svoju metodu kao transformaciju karmičkih obrazaca. S vremenom je postalo jasno da osim individualnih utjecaja koje stvaramo svojim mislima i duševnim stanjima, postoje i kolektivni ograničavajući utjecaji. Oni potiču od širih cjelina kojih smo dio, poput obitelji, društvenih zajednica ili pak i nekih još neprepoznatih kolektivnih nesvjesnih razina. Da bi ih se rastvorilo, kako individualne, tako i kolektivne ograničavajuće obrasce treba najprije osvijestiti. Upravo to ćemo pokušati napraviti ovdje, na rubu znanosti. Dobra večer. Tomislav Budak, duhovni istraživač, terapeut i autor knjiga Transformacija karmičkih obrazaca, prvi i drugi dio. Prva se knjiga bavila čišćenjem individualnih ograničavajućih utjecaja, a druga čišćenjem kolektivnih ograničavajućih utjecaja. Dobra večer. Dobra večer. Prije nekoliko godina raspravili smo o ovom prvom dijelu individualnom, a sada možemo preći i na ovu drugu knjigu, no mogli bismo još hoće ponoviti što se krije iza tog kriptičnog pojma transformacija karmičkih obrazaca. Pa riječ je o jednom sustavu duhovne filozofije, mogli bismo tako reći, da ne kažem riječ znanost. Znanost i duhovnost, eto, možda i nemaju toliku bliskost, ali duhovna filozofija već može proći. Koja ima i svoju praktičnu dimenziju u vidu, eto, transformacije karmičkih obrazaca kao konkretne metodologije, jedne alternativne psihoterapije koja za cilj ima baviti se istinskim uzrocima ljudskih problema. Ovdje naglašavam ovo istinski zato što sam proveo, eto, gotovo 30 godina života u potrazi za tim pravim istinskim uzrocima, studirajući razno razne sustave, obrazujući se na sve strane i velim nikako da dođem do metodologije koja bi mi bila dovoljno vjerodostojna i cjelovita. Ne? Tako da sam negdje prije 20-ak, možda nešto manje godina, shvatio da ću morati poduzeti vlastita istraživanja na tom polju, da vidim što bi ležalo, dakle, iza ljudskih i zdravstvenih problema, emocionalnih, znači psiholoških problema, pa i nekih, eto, koje možemo nazvati duhovnima. I eto, kad sam povezao uzroke ljudskih problema sa suptilnim dimenzijama postojanja, tu sam već, eto, bio na tragu nečega novog i zanimljivog i dao sam si je to dosta vremena da razradim metodologiju. Učio sam jako puno i drugih. Nije ovo 100% originalna metodologija, jer sve se i u znanosti i u umjetnosti i u ovoj nekoj alternativnoj znanosti nadovezuje jedno na drugo i nastavlja jedno na drugo. Tako da sam, eto, nakon dosta godina istraživanja i testiranja metode u onoj mjeri u kojoj jedan, eto, individualni istraživač, trudbenik, to može, jer iza mene uistinu ne stoji nitko, nikakav sustav, nikakva grupa. Stoje moji prijatelji, suborci na spiritualnom planu i ovi koji su sa mnom, eto, zajedno testirali metodologiju, gdje, eto, sam negdje tako prije 10 godina mogao konačno reći, evo, imam načina da tretiram istinske uzroke ljudskih problema, neumišljene, neizmišljene, ne da ih tretiram na jedan parcijalan način. Ne? Eto, zato što sam ih povezao, kao što rekao, sa tim suptilnim dimenzijama postojanja. Ne? Prva od njih, evo, bila bi jedna
eto, poznata iz duhovnosti kozmička sila koju razno razne duhovne grupacije, religije, škole i tako dalje nazivaju bezuvjetna ljubav. O bezuvjetnoj ljubavi se dosta pričalo kroz eto, i neke druge grane ljudske djelatnosti, kao što je i umjetnost. Međutim, kao što je filozofija, ne, pa onda i sama duhovnost, međutim je se podosta relativiziralo. Kao da je to nešto što možda jest, možda nije. Ovdje ljubavi ima, ovdje je nema. Ja bih smatrao da je bezuvjetnu ljubav nemoguće relativizirati, jer da ona jednostavno jest u mjeri u kojoj eto, postoji i vrijeme i prostor unutar kojeg egzistira naše fizičko tijelo. Pa utoliko, ako ne poštujemo vrijeme i prostor, mi ćemo sasvim sigurno doći u situaciju gdje će biti nužno i neophodno potrebno primijeniti neki terapijski postupak da bismo bili vraćeni u originalni nacrt. Ako mi baš hoćemo, na primjer, kroz raskrće na kojem je crveno svjetlo, tada ćemo, eto, možda se neće goditi ništa, ali velike su šanse da ćemo nastradati i da će biti potreban čitav niz terapijskih intervencija da bismo ponovno funkcionirali optimalno. Jednaka je stvar i sa bezuvjetnom ljubavlju u našim životima, jer ako je ne poštujemo kao princip i ako ako je u krajnjoj liniji uopće nismo svjesni i ako nemamo usklađen taj princip u našim životima, a on je u svojoj ovoj praktičnoj varijanti vidljiv kroz međuljudske odnose i kvalitetu naših odnosa, prvo obiteljskih, intimnih, a zatim i šire. Ako nemamo niti jedan skladan odnos u našem životu utemeljen na bezuvjetnoj ljubavi, teško da ćemo funkcionirati optimalno, čak što više, ja bih rekao da osoba koja nema niti jedan kvalitetan odnos ne može se nazvati zdravom osobom, prije svega duševno zdravom. Tako da je eto, moj sustav uvelike, pogotovo ovaj dio koji je opisan u prvoj knjizi, koji se bavi individualnim ograničavajućim utjecajima, uvelike orijentiran na sređivanje međuljudskih odnosa. Eto, bavimo se njegovom psihoenergetskom dimenzijom, gdje se odnos pojavljuje kao treća snaga koja nastaje u interakciji dviju osoba. I onda se posvećuje maksimalna pozornost da se svi, ajmo tako reći, patološki aspekti jednog odnosa koji eto, proizlaze iz nezastupljenosti bezuvjetne ljubavi, nego uvjetovane, tretiraju i vraćaju u izvorni nacrt. Mm-hmm. A zatim su tu eto, i neke druge dimenzije, još suptilnije, kao što je, na primjer, poznata sila o kojoj se dosta priča u alternativnim krugovima, a riječ je o namjeri. Ne? Ja bih je nazvao jednom kreativnom silom, sveprisutnom u svemiru. Ona je tu, dana nam je na upotrebu. Ne? U tom smislu je čovjek neka vrsta poluproizvoda koja je znači, kreirana da dokreira vlastitu egzistenciju i svoje postojanje, pa može koristiti intenciju kao kreativnu silu koja će mu to omogućiti. Ne. Konkretno, u našim životima intencija se manifestira kroz svijest o ciljevima i voljnost ili nevoljnost da na njima radimo. Ne. Svi mi dolazimo u ovaj oblik postojanja da bismo ipak ostvarili neke ciljeve. Riječ samo ostvarenje ne postoji bez razloga ovdje. Pa bismo mogli reći eto, da osoba koja nema niti jedan cilj i ne radi na ostvarenju svojih ciljeva ne može biti nazvana zdravom osobom, prije svega duševno zdravom. Besciljno lutati kroz život
ne bi spadalo u optimalno funkcioniranje. Tako da je to, imamo i metodologiju koja omogućuje stvaranje svijesti o ciljevima, rastvaranje blokada koje onemogućuje da cilj bude ostvaren. Eto, na taj način rad na jednom, drugom, trećem, četvrtom cilju malo pomalo vodi čovjeka i do potpunog samoostvarenja, do ostvarenja onog što se inače zove popularno životna misija ili životna zadaća koja je kod nekoga ovakva, kod drugoga onakva, sve ovisno o afinitetima. Ne? I onda evo, treća sila koja eto, također je već prepoznata. O njoj govori i suvremena znanost, govore i duhovne škole. To bi bila svijest. Ne. I iz tog razloga ja bih rekao da ako neka metodologija, terapija želi nositi epitet uzročne, ona mora imati sredstva koja će omogućiti čovjeku transformaciju svijesti, odnosno ekspanziju svijesti, s obzirom da je ekspanzija svijesti jedna od gotovo temeljnih ljudskih potreba. Nažalost, evo, ne uči nas nitko o tome u vrijeme kada bi bilo dobro da nas nauči. Ali da tome jest tako, to je činjenica da ljudi koji zapnu negdje u nekom okoštalom obrascu mišljenja i ponašanja, da će ih takvo stanje prije ili kasnije dovesti do neke vrste unutarnjeg nesklada. Taj nesklad kasnije može djelovati na psihu, sve što se događa u psihi djelovat će i na fizičko tijelo i eto nam bolesti. Ne? Tako da velim, terapija koja se želi zvati uzročnom mora imati metodologiju koja će sređivati međuljudske odnose, omogućiti ostvarenje ciljeva i ekspanziju svijesti. Po pitanju te povezanosti emocija, psihe i dubljih razina, u novije vrijeme se pomalo posvuda otvaraju u horizonti. U razgovoru sa Nelom Sršem, liječnicom onkologom, mogli smo čuti kako ona već i po načinu kako je lice nekome ili mišići zauzeli neki trajni položaj, može zaključiti o kojoj se konkretno dijagnozi radi. Potom ideje da emocije i psiha imaju veze kroz neuropeptide, se manifestiraju na tijelo i tako dalje. To su sve poveznice koje zapravo danas opet ponovno otkrivamo. Nekad davno u mnogim starim sustavima su oni bili zapravo čak i podrazumijevajući, kineskim, ajurvedskim i slično. No, to danas više nije nepoznanica i naravno da čovjek tijekom života nekako uvijek je u tom izazovu da nadvlada vlastita uvjetovanja koja ga zapravo ne mogući da se pojednostavimo to rečeno dobro osjeća i da mu dobro ide ili barem u njegovoj percepciji. No, to je ono što se individualno može raditi, to je ono što čovjek zapravo razgovara sam sa sobom cijeli život. Druga knjiga ima podnaslov Čišćenje kolektivnih ograničavajućih utjecaja i naravno da je očigledna činjenica da smo mi upravo zbog naše povezanosti s ljudima kroz koju se doživljavamo i dio društva, grada, pa tako i cijelog planeta, a da ne pričamo i ovim nevidljivim omotačima našeg tijela od kojeg su elektromagnetski prepoznati, a ko zna koliko ih još ima. Pa što bi to bili kolektivni ograničavajući utjecaji i može li se njima pristupiti na isti način kao individualnim? Svakako da da. Već i individualni utjecaji jednim svojim dijelom nisu samo individualni. Znači, baveći se sređivanjem, znači terapijom odnosa, mi već tu moramo početi razmišljati sistemski. Jedan od aspekata mog rada su i ove već dosta danas poznate i raširene sistemske konstelacije, obiteljske konstelacije, kojom ja pristupam na specifičan način, a gdje znači izvor naših osobnih unutarnjih stanja često puta nismo samo mi sami, nego se tu pojavljuje odnos, odnosno pojavljuje se utjecaj druge osobe koja može biti ponekad svojim duševnim stanjima izvor negativnih, nepoželjnih duševnih stanja druge osobe, one s kojom je intimno povezana, gdje postoji znači, naročito bliskost, ne, to je
nešto što se prvenstveno događa unutar obitelji, u partnerstvima, možda ponekad sa bliskim prijateljima, ali tu smo negdje. Ne? Tamo gdje nemamo toliku intimnost do ovakvih transfera misaonih i emocionalnih obrazaca neće tako lako doći. Ne? Dobro, što se tiče kolektivnih ograničavajućih utjecaja. Pa sad tu samo idemo korak dalje u sistemskom načinu razmišljanja, gdje se i šire cjeline od odnosa dviju osoba ili sustava zvanog obitelj kao cjeline koja je sastavljena od više nego dvije jedinke. Tu već imamo pravi jedan mini sustav. E sad, možemo ići i u šire cjeline od ovih, gdje se te cjeline također mogu pojaviti kao izvori određene vrste nepoželjnih ograničavajućih utjecaja. Ovdje konkretno govorimo o bilo kojoj vrsti zajednice kojoj čovjek pripada. Plemi, zajednice, grad, država, nacija, tak, ne, rasa. Radna organizacija, vrlo često kolektiv nekakav. Duhovna pripadnost, znači pripadnost određenoj religiji, znači pripadnost određenom teritoriju, također, teritorij ima dosta snažan utjecaj. Vidjeli smo kroz istraživanje radove drugih ljudi da je moguće iscjeljivati teritorij, znači da je moguće nalik akupunkturnim iglama koje postavljamo na tijelo, postavljati nešto slično i u prostor, pa na taj način omogućiti skladan energetski protok u prostoru, takav kakav treba. Znači, ako unutar čovjekovih energetskih tijela harmonija i zdravo funkcioniranje ovisi o kvaliteti i načinu protoka životne sile, popularne bioenergije, tako istu priču možemo primijeniti na prostor. Znamo da kineska duhovna i kulturna tradicija posjeduje jedan feng shui kao sustav unošenja harmonije u prostor. Ne? Tako da praktičar feng shui-a može doći u nečiji stan i poboljšati protok životne sile tako što će napraviti određen razmještaj i tako dalje. Tu već naravno govorimo o energiji prostora, ne? Tamo da se u određenim prostorima osjećamo dobro, u nekim se ne osjećamo tako dobro i postavlja se pitanje zašto je tome tako. Koji je u stvari, svaki čovjek kao što ima potrebu biti povezan sa nekim drugim ljudima, ima naravno potrebu vezanosti neke za zajednicu, kulturnu i tako dalje, to je dosta očigledno. Svako od nas ima neki obrazac, niko nije bez jednog kulturnog obrazaca. Kakvi su to, znači, ako svaka individua nekako sudjeluje u jednom šire dvosmjernom putu prema svim drugim individuama i kolektivnom polju, koji su to programi utisnuti u polje? Koji su oni koji se mogu prepoznati kao kolektivni, a ne individualni? Otkuda oni potiču, kojim je zapravo priroda? Pa ti programi u stvari trebaju biti očitavani na licu mjesta, takvi kakvi jesu. Ne, oni se definitivno razlikuju od polja do polja, od područja do područja. Ne, znamo da u gradovima se čovjek osjeća na jedan način, tu je energija živahna, užurbana, sve je daleko brže nego što je to jedan život na jednom otoku, ne? U nekoj manjoj zajednici gdje praktično postoji puno prostora za štošta, zašto prostora gotovo da i nema u urbanim sredinama. Ne? No, ono što kad govorimo o prostoru moramo uvesti kao pojam, to je pojam koji ste malo prije spomenuli, a to je pojam polja. Znači da svaka prostorna cjelina, ne, ali i svaka
cjelina koja je na određen način sastavljena od većeg broja jedinki, dobiva jedno energetsko tijelo koje povezuje te jedinke, gdje polje kao takvo može itekako određivati i utjecati na način na koji netko misli, pa stoga i na njegovo ponašanje i odluke, na koji se, način na koji se netko osjeća. Čini se u istraživanjima drugih istraživača i autora, poput Ruperta Shellricka, koji je također bio gost ove emisije, da polje također ima određenu autonomnost u svome postojanju i življenju, i jednako kao i odnos koji nastaje u interakciji dviju osoba. On postaje ta neka treća snaga koja s vremenom ima tendenciju živjeti svoj život. Polje čini se da u sebi nosi nacrte oblika kako će izgledati pojedina vrsta. Znači, od biološkog izgleda, pa sve do određenih pravila, normi, sustava mišljenja i ponašanja koja vladaju tom grupacijom, tom vrstom, bilo da je to isključivo biološka vrsta, bilo je to nekakva multikulturalna grupacija, bilo da je to u konačnici i planeta kao cjelina, i planeta sa svojim energetskim poljem, sa vrlo specifičnim, i evo danas kad očitavamo te programe na jedan intuitivan način, vrlo zanimljivim, vrlo specifičnim programima i sadržajima koji, nažalost, u ovom trenutku jedno globalno polje planete Zemlje ne prikazuju baš u najpozitivnijem niti najzdravijem svijetu. Na koji način se čovjek može baviti takvim kolektivnim ograničavajućim utjecajima i na koje sve utjecaje treba obratiti pažnju? Pa evo, unutar ovog sustava mi u stvari koristimo psihičke slike, emocije, misli i tjelesne osjete, tjelesna stanja kao sredstva kojima se barata. Naprimjer, želimo li sređivati neki odnos, mi ćemo zamisliti osobu s kojom želimo raditi u prostoru zatvorenih očiju, i onda ćemo promatrati utjecaj te psihičke slike na nas. Ako smo dovoljno fokusirani, otvoreni, otvoreni smo na sve, ne očekujemo ništa, tu kad čovjek usmjeri svoju pozornost na određenu psihičku sliku, kreću dosta zanimljivi procesi, svašta se tu može očitati. Pa jednako kao što to radimo na individualnom planu, kada se bavimo samim sobom i neposrednim odnosima s ljudima koji nas okružuju, istu stvar možemo raditi i sa poljem. Dovoljno je na potpuno slobodan način, znači bez da namećemo ikakve unaprijed stvorene okvire i očekivanja. Znači, svatko je slobodan vizualizirati neko polje kako god želi i zatim promatrati utjecaj psihičke slike na njegova duševna stanja. Tako da, radeći tako, ako smo dovoljno otvoreni i pročišćeni, naravno, baviti se kolektivnim utjecajima i poljima i tako dalje, to nije posao za početnike, to nije neka temeljna terapijska pitanje rabota zapravo, koja bi bila za nekoga ko nije iščistio kod sebe i ove temeljne i osnovne individualne ograničavajuće utjecaje. Ne, čovjek mora biti i poprilično psihički stabilan za ovo, za ovakvu vrstu nadgradnje. Ne. A onda, eto, ako su preduvjeti zadovoljeni, mi možemo se usmjeravati na pojedina polja, na pojedine energetske cjeline, u konačnici na globalno polje, i očitavati utjecaje. Radeći tako, eto, ja sam i grupa ljudi s kojom sam ja eksperimentirao, i moji prijatelji koji su, eto, me prate na putu mog osobnog razvoja, došli smo, eto, do zanimljivih
otkrića i uvida. Pa, kakva su to otkrića? S obzirom da je dosta lako vizualizirati poznate osobe i ljude, a ovdje smo već na razini apstrakcija, zamisliti polje jednog grada, nacije, država i planeta i ko zna što sve tu još ima. Pa do kak biste to došli, zanimljivih otkrića? Pa evo, zanimljivo otkriće je da polje komunicira sa čovjekom dvosmjerno. Znači, moguće je da čovjek komunicira sa poljem i unosi programe u polje, a zatim da polje vraća te programe nazad kao nekakva vrsta, eto, klauda ili jednog servera, ne, nalik jednom kompjutoru, da polje vraća te programe nazad i da mi kao osobe nesvjesno i automatski downloadamo, znači skidamo programe iz polja. E sada, s obzirom da je globalna situacija takva kakva jest, moja je procjena da je čovječanstvo poprilično bolesno i da se poprilično odmaknulo od svog izvornog nacrta. Drevni gnostici govore o tome kako je čovjek iliti antropos stvoren, zamišljen na određen način i kao takav savršen, on je stvoren na Božju sliku i priliku. Posjeduje apsolutno sve unutarnje potencijale za samoostvarenje, ali ne samo za samoostvarenje, nego što više i za potpunu kontrolu nad svim aspektima svog postojanja, ne, kao što su materija, kao što je energija, kao što je vrijeme i prostor. Znači, čovjek je izvorno kreiran kako bi baratao tim kategorijama potpuno slobodno. Na način gotovo kako je opisivano u, na primjer, Bibliji, u Starom Zavjetu, o starozavjetnom čovjeku koji je bio dugovječan, živio je 800-900 godina, mogao je materializirati, dematerializirati. Imamo i neke druge izvore, također u vidu određenih drevnih civilizacija i tradicija koje govore o dugovječnosti nekadašnjih kraljeva, careva. A dobro, ako ljudi imaju ugrađenu takvu unutarnju skladi čistoću koju onda emaniraju prema van u polje, pa im polje vraća, od kuda se onda pojavlja takva količina anomalija u tom polju i povratku da ne možemo sad svijet opisati doista pridjevom skladan? E pa da, zato i govorim o tome da je suvremena današnja civilizacija prije bolesna nego zdrava. Ta neka ideja psihologije da bi kriteriji duševnog zdravlja trebao biti dobra prilagođenost društvu pada u vodu. Jer ako je društvo tako kakvo jest, u potpunosti neetično, hladno i sve više i više potpuno neljudsko, onda tu ne možemo govoriti o društvu kao nekakvom kriteriju za duševno zdravlje. Ono što se eto čini da se dogodilo na globalnom planu jest da tu definitivno imamo jednu vrstu intruzije, ima jednu vrstu nesklada koji, eto, možemo tumačiti na različite načine, koji dolazi primarno iz polja, globalnog polja. Polje je, naravno, pored toga što je nosioc raznoraznih programa, ono je nosioc i određenih neorganskih, nefizičkih entiteta koji u njemu borave. Priče o nekakvim tim bestjelesnim entitetima imamo u svim civilizacijama i svim religijama i duhovnim školama otkad je svijeta i vijeka. Pa utoliko za mene postojanje bestjelesnih entiteta nije nikakva. Pa dobro, kao jedna potvrda toga, ova cijela nova grana početkom 21. stoljeća, da je tako nazovem, u kojoj se bave ljudi snimanjem i slikanjem različitih svjetlosnih pojava, koje su na mnogo načina, dakle, poput slavnih orbova ili meduzastih svjetličnih oblika ili čak ono što zovu flying rods, postoje snimke tih nekakvih svjetlosnih bića koja noću dok čovjek snima srne
preskaču i tako dalje. Puno je bilo rasprava, je li to odraz kukaca ili nije i tako dalje. Ali činjenica jest da, naravno, duhovi su stara priča. Da. Ima tih fotografija. Oni nikad nisu dobili, doduše, baš puni legitimitet ovako od sustava, ali među ljudima zapravo nikad nije bilo puno sumnje oko toga da da li postoje. To jest ili da, nije. Baš da, da. Pa naravno. I sad, čega tu onda još ima osim tih orbova i što to utječe na naše polje? Pa na naše polje sasvim sigurno, znači, pored temeljnih programa, utječu i bića koja, beselesni entiteti koji se u njemu nalaze, koji u njemu obitavaju, koji pokušavaju u tom polju pronaći svoje vrsno utočište. A mogli bismo reći da je to globalno polje planete Zemlje jednako onome što se u ezoterijskim disciplinama naziva astralna dimenzija, astral ili astralna sfera. Astral je jedno međupolje, jedan međuprostor između svjetova. Moje iskustvo da takozvana kreacija, takozvani taj manifestirani univerzum, ono što je stvoreno od strane stvoritelja, onoga koji je stvorio pojavni manifestirani univerzum, da je kreacija uređena po oktavama i svaka ta oktava ima svoje neke specifičnosti koje su jednake u svim drugim oktavama. Ne. To je ono što je Emanuel Swedenborg zvao zakon korespondencije, gdje on govorio da sve što postoji u raju postoji i na zemlji, znači na ovom svijetu, i sve što postoji na ovom svijetu postoji u raju. Minus nesklad, minus negativnosti, minus eto, bolesti i minus sva patologija ovoga svijeta. E sad, u toj međusferi, znači između dviju razina kreacije, ne, gdje bi ovaj svijet bio jedna razina, jedna oktava, a onaj svijet koji, eto, popularno zovemo rajskim, bi bio jedna viša oktava kreacije. U tom međuprostoru, eto, može boraviti uistinu svašta. Ne, u tom prostoru se, na primjer, sklapaju energetska tijela duša koja će doći u fizičku inkarnaciju. Rasklapaju se i rastvaraju energetska tijela duša koje su netom umrle. I naravno da sve ovisi šta čovjek u sebi nosi. Onaj koji u sebi nosi jako puno neintegriranih aspekata. Neko ko u sebi ima bezbroj psihičkih kompleksa, problema, tih nekakvih minornih kvaliteta koje povezujemo sa tim takozvanim nižim ja, te kvalitete će nastaviti svoj život na astralu kao astralni neorganski entiteti. Ti entiteti više nemaju izvor energetske hrane i oni imaju tendenciju tražiti je tamo gdje nje ima. A ta hrana mogu biti, eto, energetska tijela živućih ljudi. Kod, na primjer, traumatskog iskustva uočili smo pojavu da u trenutku šoka koje osoba doživljava puca njen energetski omotač i to otvara prostor za ovakve astralne, bestjelesne entitete da se prihvaće na naše energetsko tijelo i hrane se našom energijom istovremeno u nama proizvodeći određena duševna stanja, misli, emocije koje, eto, nisu naše, koje ne pripadaju nama, ne? Jer su to, eto, bića koje se hrane tim emocijama. Uh-huh. I sad možemo ići šire od toga. Čini se da je i energetsko polje planete Zemlje doživjelo neke traume, puklo. Razne duhovne tradicije govore o nekakvim nuklearnim ratovima, odnosno ratovima nalik nuklearnima u prošlosti. Nuklearna eksplozija prema našim saznanjima definitivno stvara lomove i rupe u energetskom omotaču planete Zemlje, što omogućuje najrazličitim entitetima da mirno ulaze u njen energetski prostor.
Tako da tu, eto, kozmički astral je definitivno prepun koječega. On je nalik moru. U moru pliva svašta. Plivaju miroljubive ribice, ali plivaju i opasni predatori kojima je bolje ne imati nikakvoga susreta. Pa tako i u tom energetskom polju Zemlje. A zatim, evo, dolazimo i do ideje koju su drevni gnostici prvi možda iznijeli u eto toj nekoj, nazovimo je, novijoj povijesti. A to je da Zemljom je zavladao jedan neorganski entitet kojeg oni zovu Demiurg ili ti polubog. Netko ko je umislio da jest tvorac, da jest bog. A netko ko uopće nema božanske kvalitete, neko čija je svijest poprilično mehanička, robotizirana, strukturirana na jedan način da je forma bitnija od sadržaja, da je mehaničko funkcioniranje bitnije od bilo čega drugog, jedna potpuno nekreativna svijest, koja se na tom neorganskom planu ponaša kao nekakav šef mafije, kao capo di tutti capi, koga eto, jednostavno svi neorganski entiteti poštuju kao vrhovnog vođu. I koji eto, je od energetskog polja planete Zemlje učinio određenu vrstu zatvora, određenu vrstu tamnice kroz koju je teško probiti se. Stari gnostici su sebe zvali perati. Perati znači oni koji prolaze. Ne. I bila je velika misterija što su po time mislili. Ne. Čini se da su mislili na to, da je moguće proći Demiurgovu zonu i da je moguće otrgnuti se Demiurgovom utjecaju. Tako je Tako jedno nastojanje našlo svoje mjesto i u sustavu transformacije karmičkih obrazaca, gdje je moguće baviti se tom vrstom utjecaja i moguće je nadvladati ga u određenoj mjeri. Premda, dok smo ovdje gdje jesmo, bombardirani smo tom vrstom utjecaja sa svih strana. Da, to je tema koju se može promatrati od ozgora i od ozdola. Recimo, od ozgora bi ovi gnostički kršćani bili sasvim dobar početak, s obzirom da su oni u stvari smatrali da je materijalni svemir proizvod tog demiurga. I u tom kontekstu se to može smatrati filozofski, ali u današnje suvremeno vrijeme neki su autori takve koncepte povezali sa onim što mi danas možemo zvati virtualnim stvarnostima, bi svjetlost, upalio si kompjuter i tako dalje. Tu smo na polju interpretacija, no ono gdje također smo na polju interpretacija, ali od ozdola, to je društveni inženjering za koji se danas već sve jasnije vidi da od negdje se nove ideje pojavljuju, već se zna da kroz povijest ih uvijek nekakve trustovi umova, a možemo to nazvati više ili manje tajna društva, plasiraju društvo i oblikuju obrasce po, naravno neću zamisliti, sigurno ne po nekakvoj spontanoj trenutku spontane kreativnosti, s obzirom da se vidi nekakav uzorak. I to je u konačnici ono što je danas mnogima poznato, na kraju krajeva i poznata SF trilogija Matrix. Matrica se upravo temeljila na činjenicama kako se stvara naša percepcija, a sve se zapravo zbiva kroz dekodiranje na određeni način unutar mozga. I tu sad postaje vrlo i čak i jasno kako bi se mogli prevesti stari koncepti Maje, iluzije. Danas bismo to rekli možda perceptivna virtualna stvarnost. Koji su ti onda temeljni programi? Recimo da sada možemo uzeti u obzir da ne dolaze svi od ljudi, mnogi ne dolaze od ljudi i slično. U njima postoje neki obrazac. Pa koji su ti, reklo bi se, arhetipovi nesvjesnog? Jer u stvari u ovim sličnim vrstama programa je pričao Jung, koji je uočio da postoji nekakvi nesvjesni obrazci koji sve povezuju, koji su kolektivni i mogli bi se iz njega zapravo zvati u novije vrijeme i začetnikom ili barem glavnim promotorom takve ideje. Svakako. A što su onda, i on je uveo također i pojam arhetipova, odnosno dijelova, recimo neće osobnosti, koje se aktiviraju prema nekoj potrebi. Pa u nekom trenutku čovjek mora postati ratnik, u nekoj možda mora postati otac, ljubavnik, što god. Koji su ti kolektivni nesvjesni arhetipovi koje možemo prepoznati kao upravo ograničavajuće utjecaje? To, odnosno ono čim se bavi transformacija karmičkih obrazaca. Da. Arhetipovi su definitivno
vrlo kompleksni i značajni, bitni aspekti kolektivnog nesvjesnog i sve dok oni nisu u potpunosti prepoznati, integrirani kao takvi, vršit će ograničavajući utjecaj na čovjeka i bit će lako njima, koristeći se njima, manipulirati čovjekom. Naprimjer, arhetipovi definitivno jesu odlično sistematizirani kroz takozvane adute, tarot, karata. To su kompleksni programi, znamo da Kinezi kažu da slika vrijedi 1000 riječi. Na svakoj od tih karti, na svakoj od tih slika imamo jako puno elemenata i simbola. Imamo obično nekakav centralni lik i onda taj centralni lik je okružen nekim simbolima koji dolaze ili iz astrologije, iz hermetizma, iz alkemije, takvih disciplina. Gdje neintegrirani arhetip čini se da je vrlo snažan pokretač, motivator čovjekovog ponašanja, motivira na akciju, nosi u sebi snažnu privlačnost. I mi vidimo da je to prepoznato danas od, eto, ako nikog drugog, velikih korporacija koji će u vlastite logotipove i reklame ubacivati na subliminalan način određene elemente, aspekte pojedinog arhetipa, ako ne i njega u cijelosti. Ne? Tako da u logotipovima imamo, ne znam, ubačene i ne na toliko subliminalan način simbole astroloških znakova, astroloških planeta. Tu je možda jako, jako eksploatiran Saturn i njegov prsten, ne, gdje logotip Nike-a samo znači stilizira dijelić Saturnovog prstena. A zatim se evo neka utjelovljenja arhetipskih figura poput svećenika vidimo u velikim religijama gdje arhetipovi su, odnosno tarot aduti kao takvi imaju svoj izvor u navodno u starom Egiptu. Ne? Pa u to doba jedno kršćanstvo još nije postojalo na današnji način. Ne? Ali već tada vidimo lika na adutu broj 5 koji izgleda vrlo slično, ako ne identično, obučen i vrlo sličnog nastupa kao na papa. Pa se onda postavlja pitanje zašto takva sličnost, da li je ona slučajna ili namjerna. Ne? A s druge strane, evo, imamo i prisutnost arhetipova u filmskoj i muzičkoj industriji, muzičkoj posebno, gdje popularne zvijezde muškoga ili ženskoga spola imaju tendenciju utjeloviti arhetip cara, odnosno carice, i onda koristiti taj arhetip da i njegovu atraktivnost, moć da plijeni pažnju kod masa, da prodaju neke eto, ideje i neke planove, očito onih koji vladaju planetom u današnje vrijeme, kao što je, ne znam, Beyoncé ili Lady Gaga, koja često izgleda identično kao carica na nekom od tarotovih dekova. A onda iza nje eto, šeću i nastupaju roboti ili policajci, obučeni, blindirani, čak polu roboti, polu ljudi, gdje se onda eto, koristi arhetip da se promovira ideja policijske države ili transhumanizma koja nas eto, bombardira sa svih strana. I onda neuk čovjek, onaj koji nije svjestan snage arhetipa, ako ništa drugo, doživi takvu propagandu kao normalnu, kao nešto prirodno, kao jedan čak poželjan smjer razvoja, nešto što nas očekuje. On se uvijek i umotava pod zastave slobode, jednakosti, napretka. A ono što bi, eto,
mogao učiniti netko ko se arhetipima želi ozbiljno pozabaviti, jest eto, transformirati ih u od sila koje imaju neko izvanjsko postojanje i samim time ograničavajuće, lijepo ih integrirati kako spada, osvijestiti u potpunosti, vidjeti da su to u stvari odcijepljeni i projecirani dijelovi njegove vlastite psihe i sve dok su odcijepljeni imaju moć nad osobom. Jednom kad su integrirani, ta moć naravno prestaje, tada je moćan onaj koji je integraciju napravio. U tom smislu integracija arhetipova, kao što je Jung govorio kad je govorio o arhetipu anime i animusa, vraća čovjeku njegovu osobnu moć, doprinosi njegovom integritetu, tome da razmišlja svojom glavom, da bude samostalna individua koja nema potrebu plesati kako kolektivni, bolesni kolektivni um svira, postati cjelovitim, samostalnim kreatorom vlastite sudbine itd. Gospodine Budak, puno hvala. Hvala. I do neke sljedeće emisije dok ćemo malo razmišljati o svim ovim razinama postojanja. Hvala na gostovanju i doviđenja. Tenja. Hvala vama na pažnji. To pojedinačne kolektivne sudbine isprepletene su na mnoge načine i pod utjecajem mnogih silnica koje je skoro nemoguće sve obuhvatiti jednim pogledom. No svaka perspektiva daje i nove mogućnosti kako se postaviti prema izazovima koji su u stvari individualni ili kolektivni bili jedina konstanta ljudskih života. Ali zato na kraju svakog dana poželimo si laku noć.